u ime nakladnika Šura publikacije. Hvala vam što ste došli na današnje predstavljanje zbirke pjesama Denisa Jurića, Božanstvena deponija. Pa ja vas lijepo molim jedan topli pozdrav. Hvala naravno našim gostima, fra Ivanu Nujiću, uvijek dragoj gošći Jadranki Brnčić, a evo za kraj, jer ću sada dati glavnoj i odgovornoj Šuri Dumanić. Šura, mikrofon je vaš. Hvala lijepa. Hvala puno svima koji ste došli danas. Juriću koji se potrudio da iz Njemačke dođe danas, gospodinu Nujiću, našoj dragoj Jadranki, jer ovo, rijetke su prilike da se ovako okupimo, ja zato dođem. Preko brda i planina sam vam došla iz Buja u Istri, gdje sam nešto imala s jednim starim autićem, pa mi oprostite na kašnjenju, i bila je magla u sto, na pola dionice je skoro bila magla i vozile su se u drugoj brzini. Evo, pozdravljam ovdje poznata lica, drago mi da vas sve vidim. I evo, da počnemo današnje druženje sa ovom lijepom knjigom. Ja nemam drugu, nego ću uzeti ovu. Moram malo imati u rukama, mi sam već vidjela. Dakle, o samoj knjizi i autoru pričat će nam malo više Jadranka. Ja ću reći malo o motivaciji za izdavanje ove knjige. I malo nešto o toj atmosferi, eto, stvaralačkoj, kako se to zove. Denija sam upoznala, pa ja mislim prije 15 godina, prilikom jedne promocije u Sarajevu. I odmah sam mu rekla, tada ti trebaš objaviti knjigu. Jer on izrecitira onako s nogu pa svojih stihova. Pošto je bila poetska večer, jel? Pa onako užem društvu poslije te večerinke. I poslije par puta u životu opet sam naišla na njegovu poeziju i ja mu napišem. Trebaš objaviti svoju poeziju. Dok nije došlo do toga. I onda naravno ja sam sad kriva ili su krivac što se to dogodilo. Ali zaista mislim, očekujem da Denis nastavi sa ovoj misija. Ovo nije obično pisanje, ovo je misija, jer on piše iz jednog duhovnog kuta koji je, kako bih rekla, ne samo da ima tu dubinu i znanje što se tiče materije, nego ima jednu upitnost koja ima žalku. Ima žalku po bosanski, bocnete, ali ne da ti ostavi ogrebotinu, nego da te natjera da razmišljaš. Bosnite na nekakav šeretski, ali filozofski način. To je jako, to kod Rotterdamskog možemo naći i kod ovo, kako se zove, ovih danaca. Kjerkegora, tako je. Kod njih možemo naći taj stil. I ovo je u poeziji to. Meni se to jako dopalo. Meni se dopalo i to što on u sebi nosi više svjetova, ali se oslanja uvijek na jedan izvorni. To ostavljam vama da otkrijete kad čitate ovu poeziju, neću vam reći sve, naravno. I ja Deniju čestitam zaista i njegovom bratu Borisu, koji su se potrudili, oni su sami skoro, mi smo imali malo posla oko preloma, oni su sami to vredno, umjetnički, stvaralački, bacili se na tu knjigu i izrodili je. Preostale vam da malo lekture, malo uređivanja, tiskara i tako dalje, i evo je pred nama. Ja se zaista jako radujem. Ovo je jedna od rijetkih knjiga koje se ja toliko radujem, jer je prvjenac, jer je kvalitetna, jer je obećavajuća. Evo, ja ću sada dati riječ gospođi Jadranki. Sve vas lijepo pozdravljam. Imala sam privilegiju čitati prvu zbirku Denisovu pod nazivom Ulje na klatnu. I u toj zbirci su naravno bile naznake svega onog što se radilo u ovoj, ali se još osjećala impregniranost bogatom lektirom
Denisovom, pogotovo naših pjesnika iz doba moderne, što znači da je još postojao neki sraz između ideala i stvarnosti, kako se to nekad znalo reći. I bilo je vrlo kvalitetnih pjesama za okružena cjelina, ali Denis se na kraju nije odlučio objaviti zbirku, nego je vjerojatno pričekao da još malo sazrije za nove izričaje. Ja sam tek nedavno vidjela zbirku, vidjela sam da dvoje nas je pogovoritelja, Darko Cvić i ja, i zanimljivo da smo oboje napisali zapravo pjesmu u prozi sastavljenu od Denisovih izričaja, eventualno vlastitih asocijacija, a tomu je tako što ako govorite o poeziji, nužno je svodite, reducirate na naraciju, a onda sama poezija nema smisla, jer se poezija, pogotovo ako je dobra, kao što je Denisova, kreće na graničnim mjestima naše egzistencije. Znači na mjestima gdje se pitamo o patnji, o bolu, o zlu, o ljubavi, o neodređenim mjestima. Tako da je svaki govor o poeziji reduciran. Svakako trebate pročitati, ali naša je uloga da vas eventualno malo zainteresiramo. Već sami naslov Božanstvena deponija, mislim da vas asocira na jednu drugu božanstvenu komediju, Danteovu. I to je vjerojatno namjerno. Međutim, ono što je u Dantea raj, pakove, čistilište, kod Denisa je u jednom prostoru, nije razgraničeno i zapravo je u prostoru limba u kom se svi nalazi. Ali mi čujete? Okay. Dakle, taj prostor nije više dualistički. I nebo je prostrijeljeno, ali i prostrijeljeno je ratom u voljenoj Bosni i licemjerem i venućem u crkvi i korupcijom u društvu. Ali lirsko ja ga spašava u svojim pjesmama i u tišini, to nebo. Ili kako kaže, nastoji prikupiti opuške potrošena svijeta, spasiti poništena lica, sabrati zrake u snopove svijeta. Ono što je još dodatno bogatstvo ove zbirke u odnosu na prvu je puno veća sloboda u igri jezikom. A to je mjesto poezije. Dakle, imamo igre riječi, novih semantičkih sklopova, neobičnih metafora. Naprimjer, ovo se ne zove Adamova jabučica, nego Adamov ogrivak. 70 pjesama u zbirci je posloženo u 5 deponija, odlagališta, i svaki naslov sugerira sadržaj određenog odlagališta, ali zapisan je u pjesmi koja se zove Knjiga nestanka, pa ću vam je pročitati. Prvo je prestao djed, pa drugi djed, pa druga baka, pa prva baka. Ostao je šah bez poteza, pa je biciklo izgubilo ravnotežu, pa torbica miris, pa klupa pogled. Ostao sam samo ja, bez svega toga, sa svime tima. Reciklažno dvorište, dakle tu se nalazimo. Znamo šta bacamo u reciklažno dvorište. Ne samo smeće ili ono što je predodređeno da propadne. Bacamo suvišne ljude, bacamo suvišne stvari, bacamo uspomene koje nam više ne služe, bacamo vrijednosti. I upravo je to mjesto gdje se nebo pokazuje nebom.
Denis govori, navodi sljedeće sadržaje odlagališta koje nastoji očuvati. To su nitkovi s licem u blatu, u brojenju preskočena djeca, berači čahura bez puške, psovači s balkona Balkana, male muhe u paranju, tiha ljubav, rašminkane uličarke, zaklane svinje, prosjaci na klupama, siromašni migranti, ja bih dodala u današnjem kontekstu i žene koje su pobacile, a ne znamo razloga i ne trebamo suditi o razlozima, i jednokratne pjesme. Ali nadasve su tu majčina ogrlica o kojoj visi Denis, njegov brat Boris i sestra. Zatim tu su ruke jedne žene koja drži podignute da bi omogućila djeci da prođu kroz more. Zatim se horizonti dvorišta reciklažnog šire u svijet, naravno. I ono što koreografija povijesti tjera preživjele plesače, kako kaže Denis, da hodaju na prstima pred moćnicima svijeta, što petom gaze sve pod sobom. Institucije dovodeći do birokratske bjesnoće i pucajući u pohlepnom ispražnjenom svijetu. Hoće li ronioćima ponestati zraka kad izrone u potamnjelo nebo? Mjesto gdje se Lirsko ja ili Denis pita o tome je mjesto u njegovoj izokrenutoj ili, kako on kaže, glavi na izvrat, gdje je pogled usmjeren na unutra, gdje soba ima svoju sobnost, gdje samoća ima svoju sjenu, u podnevnom viđenju, u večernjim šetnjama, u noćnim pristaništima, tako da kaže Denis. Ljudi koji teško podnose prepreke bespuću, a Denis je jedan od takav, a vjerujem većina nas, ne stare u zagađenom okolišu. Među bespomoćnim glagolima vremena opiru se glagolima biti, htjeti i moći. Našim vremenom, kaže pjesnik, vladaju ovi glagoli mimoići, bježati, strahovati, te nada se genitivi, koga, čega nema, i matematičke operacije oduzimanja. Ipak među potonućima izbjeljila mira dopiru zaboravljene pjesme, susreti slučajnih lica, sjećanja što blijede poput isprana rublja, krhotine zavičaja, ona Bosna iz majčina pogleda, očevih ruku i šačice dječačkog smijeha. Kao da na svojim krilima uznose nebo. Osim, još nešto važno, opire se jedna imenica žilava, a ta imenica je ranjivost. Ona nadživljava i strah, ali i besmrtnost. Osim siromašnih odbačenih na smetlištima, najčešće nalazimo i ptice. I kad sam zamišljala koja bi mi slika bila za ovu zbirku, upravo ova koja je mi naslovnica. Ne znam jeste vidjeli, u National Geographic je bio jedan cijeli broj posvećen fotografijama sa smetlišta. I ono što je te fotografije činilo lijepim, ali ne na površan način lijepim, su lica ljudi koja su tamna od smeća i najčešće bijele ptice koje kruže na smetlištenu, bilo galebovi ili volubovi. I kad gledate sliku kao prizor, čini vam se da ptice bijelinu i tamu i smetlišta nose na svojim krilima i dižu u vis. Tako da mislim da je ovaj žig koji je Boris, brat Denisov, dao
žit takvih ptica jer su motivi upravo ptice. Ali onda dolazimo do onog što je Šura rekla, šta je u dubini, šta je u pozadini svega toga. Bog. Tim da moramo paziti koje konotacije stavljamo na tu imenicu. Ali je on onaj koji zapravo ne spašava prostijeljeno nego, nego nas uči da živimo u njemu. Uskrsava upravo u smetlištu. Ne čak iz smetlišta, nego u smetlištu samom. Kako kaže Denis, među trulim voćem, praznim vrećicama, obezglavljenim jastucima i kutijama za kekse. Tamo gdje djeca još naslučuju boju cvijeća položena na grobni život, poput lista što se zeleni na srušenu stablu. Kad bismo imenovali teologiju koja stoji iza takvog razumijevanja Božje prisutnosti, onda bi to bila takozvana slaba ili weak teologija. To je teologija koja je nastala na temelju misli Latimovoj o slaboj misli, rekonstrukciji Derridovoj i John Caputo je to razvio. Ali mislim da ne samo u teoriji, nego i u pobožnosti koja promatra Isusovo biće, prisutnost božansku u njemu u križu. Ne nakon Velike subote, nego u samom križu, razumije šta to znači. Mislim, Bog nas nije došao spasiti od patnje, nego nauči živjeti u njoj. Dakle, slaba teologija odbacuje ideju da je Bog prevladavajuća fizička ili metafizička sila. Umjesto toga, Bog se shvaća kao bezuvjetni zahtjev bez sile. Bog slabe teologije ne intervenira u vanjskom svijetu neposredno, nego naglašava odgovornost čovjeka da djeluje u svijetu ovdje i sad. Dakle, Bog u pjesmama boravi među odloženim ljudima na smetlištu svijeta, u nezbrinutoj djeci, u ispucanim rukama roditelja, a Denis ga tu upravo bolno, ali pouzdano prepoznaje. Pa jedna pjesma o tome za kraj. Može biti da je estetika samo higijena kozmosa. Ispucala koža i nokti moje mame od sredstva za čišćenje. Tata struže gradove i kuće s nadlaktice. Kaže Vlado Gotovac, peri ruke jer postoji Bog. Moji mama i tata sve manje postoje. Ispiru se kao rublje. Jednom će mi doći bijeli. Ja naprotiv usisavam rečenice, umivam redoslijed svakodnevice, struja mi opere, suđe i veš, samo da ostanem suh. Peri ruke, viče Bog. Ja okljevam. Peri ruke, zove Bog. I sve me poljeva. Denise, sav si obliven i nas obljevaš svojim pjesmama. Hvala ti. Dobar dan. Mislim, što reći ovako nakon ovako dirljivih jadrankinih riječi. Kad mi je Denis Jurić prije nekog vremena javio da je objavio knjigu svojih pjesama i zamolio me da sudjelujem u ovoj današnjoj promociji, jako sam se obradovao, ali onda opet kad sam nekako poklopio telefon, počeo sam razmišljati, pitajući se, o Bože moj, pa ko još piše pjesme? I čemu uopće služe pjesme? I onda poplava svi onih književno-teorijskih, metapoetskih i metafizičkih pitanja s kojima se godinama hrvam kao od studentskih klupa i predavanja pokojnog profesora Stamača,
pa do juče, doslovno, kad sam sa svojim učenicima podijelio istu sumnju u smisao i mogućnost poezije, ako hoćete, i tražio dokaz za svoje odgovore. Sjećam se dragoga čovjeka, nedavno preminuloga, slikara pokojnog Đure Sedera, koji je isto tako jednom u svom životu, kako mi je sam rekao, kao umjetnik, kao dobar, priznat, vrstan umjetnik, vrstan slikar, došao do nekog zida pitajući se je li slikarstvo zapravo moguće. Pa je li poezija zapravo moguća? Ako jest, čemu ona služi? I to uvijek pitanje nekako stavim i preda se i pred svoje učenike, pokušavajući koliko je moguće odgovoriti pošteno i iskreno. Čemu služi poezija? Definitivno, mnogi ljudi ne vole ovu riječ definitivno, ali dozvolite, neću je više upotrebljavati. Čemu služi poezija? Definitivno ničemu. Naime, poezija nije sluškinja da bi nekomu ili nečemu služila, kao što su to skolastici svojedobno rekli za filozofiju, proglašavajući je službenicom, sluškinjom, ancilom teologije. Ne, poezija nije nikome sluškinja. Ona ne robuje, niti služi. I ne definira se u odnosu na nekoga ili nešto drugo. Ona je, ja bih rekao, posve autonomna. Sva svoja i samo svoja. Nasuprot tomu, iako je poezija, dozvolit ćete, na izgled beskorisna, bez nje ne možemo. Poput filozofije koja joj je sestra. Evo, dozvolite da ovdje među nama pozdravim svoga profesora latinskog jezika, fra Stjepana Pavića, koji je preveo Bojvitijevu Utjehu filozofije. Bravo. Hvala, profesore. Rekao bih da je bavljenje poezijom ne samo utješno, kao što je filozofija utješna, nego i ljekovito. Onomu tko se njome bavi, poezija pruža ne samo utjehu, nego i lijek. Lijek protiv banalnoga trajanja, protiv svakodnevnog, da ne kažem, vulgarnog životarenja. Nadalje, poezija pruža lijek protiv straha. Ona jest lijek sama, lijek protiv straha, i to najvećega od svih strahova. Straha pred smrću, pred zalaskom iza mračne zavjese. Zato u suočavanju pred smrću, u nagnutosti nad grobove, kako nad tuđe, a tako i nad svoj vlastiti, kada sve društvene teorije zanijeme, dok očima vjere gledamo u život s onu stranu rijeke, ili onu stranu te mračne zavise, još samo poezija ima pravo glasa. Jedino je ona sposobna dokučiti ono što izmiče našim čulima. Jedino ona smije, zna i umije dodirnuti nedodirljivo i izreći ono neizrecivo, neiskazivo. Eto. I u naizgled sasvim običnim prizorima oko sebe, pjesnik, očuđen, začuđen, prepoznaje ono neobično, lijepo i poput djeteta mu se raduje. Doživljavajući u sebi radost zbog otkrivene ljepote, pjesnik zaustavlja vrijeme, zaustavlja trenutak u kojem je otkrio ljepotu i tu svoju začuđenost i svoj doživljaj ljepote, svoju prožetost ljepotom s drugima dijeli. Nesebično, raskošno, rekao bih gotovo bahato, ima se, može se. U takvim trenucima proplamsaja ljepote, ma šta proplamsaja, erupcije ljepote, makar bili suočeni sa smrću, događa se fenomen, događa se provala života, zaustavlja se vrijeme, kozmička sila kojoj je sve podloženo i podložno. Odupirući se besmislu, pjesnik otkriva i s drugima dijeli taj svoj doživljaj ljepote. Ljepote koja se ne da
ujarmiti, ni pokoriti. Ljepote koja, rekao smo, na izgled ničemu ne služi, ali je sposobna ukloniti besmisao, oprati nam lice i zato bez nje ne možemo. Zato nam je poezija potrebna. Zato su nam pjesnici potrebni jednako kao ratari, vinogradari, kao liječnici i medicinske sestre, kao mornari, piloti, učiteljice, svećenici itd. Riječ dvije o poeziji Denisa Jurića, o tome je vrlo lijepo upravo govorila uvažena profesorica Jadranka Brnčić, također u pogovoru i ona i gospodin Darko Cvjetić. Tako da, ne znam što bih novo imao reći, ali dopustite, ja bih u Denisovoj poeziji uočio i istaknuo jednu crtu koja mi se čini nekako osobito važnom, a doziva mi naše drugovanje, doziva mi usjećanje naše drugovanje iz njegovih gimnazijskih dana, njegovih i mojih, jel tako, provedenih u Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji u Visokom. Slučajno sam ja njemu bio profesor, a vrlo lagovo moglo bi da on meni bude profesor. Naime, ako se dobro sjećam, bilo je to, kad se ti upisao u prvi razred, nekad 2008. Znači, nije oko 2010. tako, 11. ti bio možda je treći razred, po prilici, ali tako. U okviru aktivnosti naše dramske sekcije pripremali smo izvedbu Molijerova Tartufa. I sad, režija, scenarij, glazba, sve na razini, samo da vidite. Kostimi iz Narodnog pozorišta u Sarajevu. Onda probe, ozbiljne, kreativne, a opet lepršave, vesele, uživancija. I sad, to je vjerojatno, kad sve saberemo i oduzmemo, bila jedna najbolja predstava, možda koju smo mi u tih jednog 15 godina bavljenja kazalištem uopće organizirali i izveli. I u tome je za nas jako veliku projektu Denisu je pripala, pretpostavljate, glavna uloga. Uloga Tartufa, a on je jedan licemjeran, moralno pokvaren pobožnjak koji svojom lukavom strategijom, smišljenom, obmanjuje svoga mecenu na čijoj naivnoj dobroti, da ne kažem grbači, parazitira, nastojeći se usput domoći njegova imanja, a onda i njegove žene. I svojom sjajnom, zaista sjajnom i nekoliko puta ponovljenom izvedbom Denis je tako srdačno i lako i lepršavo nasmijavao stotine gledatelja. Eto, gledano nekako iz te visočke točke gledišta, čini mi se da je poezija Denisa Jurića poezija sada jednoga zrela čovjeka. Poezija koja se razračunava sa tartufovskim licemjerjem. Ona je sve ono što Tartuf nije. Obračunava se s licemjerjem prije svega u sebi, dakako. Ona je autokritična, jel? A onda i s licemjerjem oko sebe. Maske dolje, kao da odjekuje sa svake stranice ove zbirke. Eto. Onda, ne treba, a i ne bi bilo fair, zanemariti činjenicu da je Denis Jurić, jel tako, teolog. I to, teolog Franjevačkog svetonazora. Pa bi ja nekako, čitajući nekako ovu njegovu poeziju, jednostavno ne mogu otkloniti meni nekako najdražega, rekao bi tako, bosanskoga, opet Franjevačkoga pisca, to je Nikola Šop i njegove pjesme Siromašnog sina. Evo, nekako i možda i Astralije, jel tako, nekakav pogled od ozgori, pogled prema zvijezdama, a opet pogled tako realan, pogled čovjeka koji hoda ispod zvijezda. Na koncu, o poeziji Denisa Jurića možemo s pravom reći da koliko god izgleda kao cvijet njegove dječačke, njegove mladenačke, a je to gotovo djetinje duše, ona je dakle izraz ozbiljna čovjeka koji odgovorno promatra svijet oko sebe,
i u tom svijetu sudjeluje propitujući vrednote s kojima se suočava, na koje nailazi. Propituje ih odgovorno, autentično i dosljedno. I eto, zahvaljujem ti zaista, Denise. Zahvaljujem i vama, gospođo, za vaš trud oko izdavanja ove knjige, naravno, i ovdje prisutnom, jel tako, starijem bratu, koji je ukrasio ovu zbirku svojim slikama, svojim crtežima. I zahvaljujem ovoj ustanovi koja nas je danas ugostila, vama isto koji ste napisali jako lijep pogovor. I hvala svima vama koji ste došli podijeliti ovoga, radost ovoga dana, ovoga kulturnog događaja, koji nije kulturni događaj samo za izdavača, za ovaj prostor i za Hrvatsku, nego rekao bih također jedan kulturni događaj za Bosnu i Hercegovinu i za našu Franjevačku klasičnu gimnaziju u njoj. Hvala vam još jedan put svima. Sviđa. Hvala, ovo je stvarno bilo inspirativno. Sad mi je još draže što sam pristala da napravimo ovu knjigu. Evo, ja sam išla po osjećaju, po nekom impulsu, ja? Od početka, od poznanstva sa Denisom. A kad čujem ovakve recenzije, ovakve riječi, ovakva produbljenja teme, onda se osjetim...